Strojarska i prometna škola djeluje u dvama sektorima, sektoru strojarstva i sektoru prometa i logistike. Kako je izbor budućeg zanimanja važna odluka za učenike osmih razreda, škola vodi računa da upisna politika bude usklađena s gospodarstvom i tržištem rada, te se ove godine nudi upis u 11 zanimanja koja omogućuju zapošljavanje odmah nakon školovanja ili nastavak daljeg školovanja. Od četverogodišnjih zanimanja s područja strojarstva upisuje se zanimanje strojarskog računalnog tehničara, a s područja prometa i logistike tehničar cestovnog prometa, tehničar za logistiku i špediciju, te tehničar za poštanske i financijske usluge. Od trogodišnjih industrijskih zanimanja u strojarstvu se nudi CNC operater, operaterka, a u prometu vozač motornog vozila. Za potrebe obrta u jedinstvenom modelu obrazovanja tu su automehaničar, instalater kućnih instalacija, strojobravar, autolimar i limar. Za ova zanimanja potreban je ugovor o naukovanju. Ukoliko roditelj ne može pronaći licenciranu obrtničku radionicu s kojom bi sklopio ugovor, škola može pomoći zahvaljujući dugogodišnjoj suradnji sa 100 poduzeća i obrtničkih radionica. Učenici također obavljaju praktičnu nastavu jednake kvalitete kao u gospodarstvu u 5 specijaliziranih školskih radionica, 7 suvremeno opremljenih praktikuma i u vježbeničkim tvrtkama. Želite li nakon završetka školovanja odmah dobiti posao u struci ili želite položiti naučnički ispit i usavršavati se do majstorskog ispita ili pak želite položiti državnu maturu i nastaviti svoje školovanje na sveučilištima ili fakultetima, izaberite Strojarsku prometnu školu u kojoj ćete otkriti prekrasan i moćan svijet strojarstva i prometa i sigurno ćemo ispuniti vaše očekivanja. Škola je sjedište Centra izvrsnosti za matematiku i Strukovnog centra izvrsnosti za strojarstvo. Učenici redovito sudjeluju na državnim natjecanjima na kojima postižu izvrsne rezultate. Strojarska i prometna škola kontinuirano provodi europske projekte, Erasmus Plus projekte mobilnosti i suradničkih partnerstava, e-twinning projekte, učenicima nudi izborne i fakultativne predmete u području modernih tehnologija i konstruiranja, engleski i njemački jezik u struci, DSD Pro diplomu te razne izvannastavne aktivnosti. Više o samoj školi i njezinim aktivnostima možete saznati na web stranici www.sips.hr.